Završila je prva utakmica u domaćem prvenstvu našega Hajduka. Pobijedili smo 2:1. Moram priznati da je ovo bila jedna malo ipak stresnija utakmica, ali kao što inače znamo koja utakmica Hajduka nije stresna. Evo, pobijedili smo na startu sezone, to je najvažnije za istaknuti. Osim toga, treba i reći kako nisu u ovoj utakmici nismo mogli računati na Antu Rebića, koji ima kaznu iz talijanskog prvenstva zbog crvenog kartona, i na Marka Livaju, tako da ova pobjeda samo po sebi dobiva neki drugu dimenziju, zato jer bez najboljega igrača i kapetana mi smo zapravo uspjeli pobijediti utakmicu. Istra, kao što sam ju najavljivao u ovoj utakmici, nije definitivno bila mačji kašalj. U posljednjih 5 utakmica mi ih jednostavno nismo uspjeli pobijediti. Čak imamo 4 remija i 1 poraz smo imali prije ove utakmice, i naravno ova utakmica na Poljudu je zapravo govori da smo uspjeli napokon skinuti to neko mini prokletstvo protiv te Istre, a i kroz povijest unazad nekoliko zadnjih godina možemo reći da nam Istra zapravo nikako ni ne leži, ali evo, uspjeli smo ih pobijediti, iako smo realno sami sebi zagorčali život. Po meni opet jedna zbunjenost u obrani Hajduka, da se dešavaju takvi problemi kao što su primili pogodak. Istra je zapravo dobila poklonjen pogodak, da su se i Ivušić i Šarlija u obrani tako nonšalantno dodavali, krivo dodavanje, oduzeta lopta i pogodak Istre koji je donio izjednačenje, ali eto na kraju Frank Karačić je uspio zabiti gol glavom. Šta možemo na to sve reći? Takve se greške ne bi trebale dešavati u utakmicama, pogotovo u ne jednom profesionalnom klubu kao što je Hajduk. Ne bi trebalo se događati ni u drugim klubovima koji se profesionalno bave nogometom, znači nisu amateri ili poluamateri, tako da ja se toplo nadam da u buduće neće biti takvih grešaka, još pogotovo jer sada imamo i europske utakmice protiv Dinamo Citya iz Albanije. Što reći na ovu utakmicu? Vidjelo se jednostavno taj nedostatak Livaje, taj jedan pritisak koji je mogao biti tu još više izražen. Također Benrau, Kalik, oni su se nekako izmjenjivali na toj poziciji lažne devetke. Ok, to funkcioniralo, radili su oni neki određeni pritisak, pogotovo Kalik, što je njegov forte, da on želi raditi pritisak na obranu i tako. Imao je par pokušaja, ali sve je to nekako, ja bih rekao, mlitavo završilo. I jednostavno iz utakmicu vidi se njegovo to htjenje i želja. On jednostavno izgara da pomogne Hajduku i da zabije taj pogodak što više, ali eto, zapravo te Rijeke gdje on zabio u prošloj godini 2 pogotka na Poljudu, jednostavno ga ne ide da on uspije još više se istaknuti kao jedan od najboljih pojedinaca na terenu, iako želja tu nema se šta reći. Sastav Hajduka nije baš ni pretjerano iznenadio, s obzirom na sve izostanke koje je bilo, uspjelo se to dobro iskrpati i jedna stvarno respektabilna momčad Istre koja ima na klupi i gospodina Gorana Tomića pružila je jako dobar otpor. I evo, ja bih čak na kraju rekao i da je neka zaslužena pobjeda Hajduka bila tu. Vezano za 11-terac koji je bilo, pregledavao sam snimku koja je bila dostupna naravno na portalima. Evidentno je gaženje igrača, znači nagazio se Benrau i tu definitivno ima elemenata za prekršaj. Meni se iskreno iz kuta kojeg sam vidio nije djelovalo da je unutar 16 metara, ali s obzirom na poziciju Kolarića i na kraju same VAR sobe koja je zapravo dojavila taj prekršaj, odnosno 11-terac, očito su bolje vidjeli, tako da ne mogu sa 100% sigurnošću reći je li bio 11-terac ili nije. Po onome što sam vidio, definitivno prekršaj je li bio unutar ili nije. Na kraju se presudilo da je unutra, tako da ne bih puno detaljnije ulazio u te
dijelove, kažem, nisam dobro vidio iz jednoga kuta, je bilo viđeno maltene iz televizijskog dijela koji je uvećan, tako da prepustit ćemo to sudačkim ekspertima, još pogotovo i sudačkoj analizi koja može detaljnije reći da li je zapravo to element bio unutar 11-terca ili je, odnosno unutar 16 metara, ili je to bilo van, pa ćemo biti pametniji kasnije. Uglavnom, sezona je dobro krenula, 3 boda su tu, ostvarili ih bez Rebića i Livaje. Dinamo i Rijeka su isto pobijedili u svojim utakmicama. Možemo reći da je sada krenulo to hrvatsko nogometno ludilo i sad ćemo iz tjedna u tjedan uživati u utakmicama svih hrvatskih klubova, naročito u hajdučkim utakmicama. Sljedeći na rasporedu je zapravo europski izazov, tako da tu ćemo biti bogatiji i snažniji za Marka Livaju, koji se zapravo i odmorio još, što je njemu prijeko potrebno. Da li će Ante Rebić biti spreman za tu utakmicu, da li će biti registriran, i to ja pretpostavljam da će biti registriran, jer je Hajduk već zapravo Rebića registrirao za Hrvatsku nogometnu ligu, ali da li će dobiti, ako i bude registriran, da li će dobiti ikakvu priliku u toj utakmici, to ćemo sve vidjeti. Ali evo, raduje svakako, 3 boda su tu, kao što sam i rekao, čvrsta bi to trebala biti utakmica, to smo i vidjeli da je bila čvrsta utakmica, teška utakmica, ali Hajduk je ipak uspio izboriti pobjedu i 3 boda, što zapravo u ovoj situaciji je i najbitnije. Evo, ja bih volio čuti što vi kažete o ovoj utakmici, kako ste vi vidjeli, da li smatrate da bi moglo se nešto tu još promijeniti ili je to jednostavno taj proces koji se treba sa Garcijom dogoditi. Kako vidite strijelce Benraua, na primjer, iskomentirati 2 pogotka, 2 utakmice, sjajno, od otpisanog igrača maltene do junaka u ove 2 utakmice, stvarno nema se tu šta reći, očito mu je došlo iz nečega u glavu, tako da volio bih vam čuti vaše mišljenje o njemu. Ja ću se kao inače potruditi svima vama odgovoriti, a do sljedećeg videa vidimo se i uživajte.